proveli smo dan s Igorom Limanijem, zaprešićkim grafiterom, čija djela možemo pronaći i po zaprešićkim ulicama. Ali Limani se ovom umjetnošću izražava i na papiru. Evo, ja sam danas tu s vama. Bavim se, kratko rečeno, slikanje sa sprejevim, rađenje slike. To je spray paint art. Isto jedna inačica, spray paint art je stencil art. Znači, slika ko spray paint art je pejzaž, more, nešto ovo ono što se radi sa sprejima. Stencil art je malo jača inačica tog, to je znači kad se rade portrete, stencil kao šablona. To je umjetnost gdje se prvo digitalno obrađuje fotografija, gdje se razvaju slojevi, nijanse, sve, onda se reže i tak se dobija taj stencil, to je taj šablona, slojevi i na taj način radim slike. Ulična umjetnost i grafiti često izazivaju kontroverze zato što ponekad narušavaju izgled mjesta na kojima se pojavljuju, ali postoji situacije kada obična mjesta mogu postati prava umjetnička djela zahvaljujući street art umjetnicima. Prva stvar, grafit ko grafit znači nešto pisanje i to je nešto sa sprejem, ali jako velika razlika da li je to sa sprejem bubanje, uništavanje, vandalizam ili je to umjetničko, to jest nažalost nekad pokušaj umjetničkog dijela da se negdje izvede napravi. Limani je s nama podijelio i priču koja se dogodila jedne nedjelje kada je odlučio crtati na jednom podvožnjaku. Ti crtaš na podvožnjaku na stupovima koji su 30 godina za Šaranićević. Puni vlage, puni svega i sad ti. I tamo je bio neki ribić, ne znam, ribe mu nisu grizle, šta ja znam šta. I pozvao mi policiju. Došla policija, ja crtam, ne. Bok, dobar dan, ja rekao dobar dan, dječi. Gospodin, šta radite? Ja rekao crtam, šta vi? Kako ste? Znaš on? Pa ono, ne bi to smjeli. Pa rekao, čovječe, gledam šta to liči, nema veze. Pa mislim, niš nije bilo. Zapisali i dao sam izjavu i službenik u stanici koji me ispitivao se divi mojim slikama. Kaže, moramo raditi svoj posao. Ja svačam, oni rade svoj posao, dobili su dojavu. Javili su tim koncesionarima autoceste A2 situaciju, rekli su daj, ajde, pusti čovjeka. Mislim, ne, nikakvih posljedica nije bilo, osim tog što bik od 30 godina nazove ženu doma u nedjelju u podne, gledaj, neće stići na ručak, onda u stanici sam. Tu smo pored jednog od mojih prvih grafita. Ovo je takozvani spust, nekad bio legalno mjesto grafita, ovaj tu zid iza mene. Ja sam tu crto, tam je ribić dole, neki pec ribe. Valjda nisu grizli, pa i tu me je policija odvela. S Igorom smo razgovarali o izložbi koju ćete uskoro imati priliku vidjeti i uživo. A znači, izložba se priprema krajem ljeta, sad, početak jeseni 2001. Spremam baš kak je taj jedan gazda kafića, bit će u kafiću na Šetnici, primijetio rokerski taj štih i odlučili smo napraviti izložbu. Stari rok, stara glazba i koja će biti u tom kafiću izložena, naravno, uz cijelu tu tematiku i naslov izložbe planiramo bit će Painted Black. Svi će biti crno-bijeli i po naravno poznatoj kultnoj pjesmi od Stonesa će se zvati izložba. Evo, značite na vrijeme, svi sve i bit ćete obaviješteni o lokaciji, vremenu i detaljima.